Kao prvo za cebo sam čuo već prije od prijatelja i drugih kolega koji se bave nogometom. Nisam imao priliku doći i raditi u cebu, ali eto na neku slučajnost imao sam, ajmo reći, malo težu ozljedu i obratio sam se cebu, da li mi može pomoći u mojoj ozljedi gležnja i ništa, cebo me uveo u sve to, u svoj rad i kako rade. Sve su mi objasnili i krenuli su sa svim. Sve što sam shvatio da se puno toga vodi na radu, na stvarno puno rada, puno toga kroz bazen, s čim iskreno nisam bio upoznat prije i mislim da je to nešto inovativno. Što se tiče moje ozljede, jako mi je puno pomoglo, zato što već u ranim fazama nakon operacije mi je pomoglo u opsegu pokreta, u razgibanosti zgloba, u samo toj nekoj sigurnosti da ponovno osjetim da je zglob ponovno dobar. U drugu stranu uspio sam raditi snagu, fiziku, te neke, ajmo reći, koordinaciju za tijelo koje realno fale u prvim tjednima nakon operacije, ali kroz cebo i kroz cijeli taj projekt sam uspio i graditi tu fiziku i vjerujem da mi je to dosta pomoglo kasnije kad sam otišao na teren, da nisam puno izgubio fizičkog dijela i jako sam brzo uspio postići određeni dio koji bi mi sigurno falio da nisam dobio kroz to uz bazen. Tako da vjerujem da cjelokupan taj projekt i sve to što oni daju, mislim da je odlična priča i vjerujem da svako može pomoći jer je meni pomoglo. U svim tim vježbama u bazenu ostao sam dosta iznenađen koliko se puno stvari može napraviti tu. Mislio sam kad smo krenuli kroz bazen da će to više biti neka laganica i da će sve nešto biti lagano, ali stvarno ima puno vježbi koje sam naučio. Nisam znao da se može kroz bazen vježbati aerobno trčanje. Jako sam puno trčao kroz bazen gdje nisam doticao pod i mislim da mi je to jako puno pomoglo, jer to je praktički trčiš u bazenu, kroz vodu, a tvoj zglob nema podražaj kao da trčiš na pod. Iznenađen sam ostao, radili smo puno vježbi za trbušnjake kroz bazen sa medicinkom, sve su vježbe bile dozirane sa medicinkom, bacanje medicinku kroz vodu, ispod vode, podražaj i mislim da sve te vježbe su iskreno za mene bile nešto inovativno, a jako brzo sam ih upijao i mislim da ih svako može lako upijati i stvarno brzo pokazuju neki rezultat. Svaki sljedeći trening mi je pokazivao da mogu i više serije raditi, više ponavljanja i mogao sam i puno više plivati, tako da cijeli taj proces kroz bazen iskreno nije jednostavan, ali jako brzo osjetite prednost svega toga.